Marko, evo, dobar dan svima još jednom. Danas u Vladi i zaista mi veliko zadovoljstvo da zajedno sa ministrom pravosuđa Ivanom Malenicom, sa ministrom znanosti i obrazovanja Radovanom Fuchsom, našim suradnicima, mogu ugostiti dekana pravnog fakulteta u Zagrebu, profesora Koprića, dekana pravnog fakulteta u Osijeku, profesora Petraševića, dekana pravnog fakulteta u Splitu, profesora Brnavića, te prodekana pravnog fakulteta u Rijeci, profesora Đerđu, dekanica profesorica Crnić-Grjović, mi je danas mogla biti s nama, i posebno predsjednicu Akademije pravnih znanosti Hrvatske, profesoricu Anu Mariju Musu. Nekoliko riječi o ovom okvirnom sporazumu o suradnji koji je nastao temeljem jednog intenzivnog dijaloga kojeg imamo sa pravnim stručnjacima, prije svega profesorima hrvatskih pravnih fakulteta, osobito sa dekanom Koprićem, pa i sa njegovim prethodnikom, profesorom Glihom, ali i pravnim stručnjacima iz drugih gradova gdje imamo pravne fakultete, oni su, kao što vidite, svi ovdje i s Akademijom pravnih znanosti. Naime, konstatirali smo u Vladi da brojni resori, kada se pripremaju pojedini zakonski akti u nekoj fazi radnih skupina, stručnjaka konzultiraju pravne stručnjake, najčešće profesore u pojedinim granama prava, kako bi tekstovi koji dolaze na sjednice Vlade, a potom ih u većini slučajeva praksom, ali možda nedovoljno strukturirano i sustavno odlučili. Ovo je prvi puta da imamo potpisan jedan sporazum koji na sustavni način pokušava urediti odnose između Vlade i u širem smislu tijela javne vlasti i pravnih fakulteta, odnosno cijele pravne struke, jer ona tu isto zastupljena preko naše strukovne udruge. Ovdje smo u sporazumu predvidjeli nekih 15 modaliteta suradnje koje želimo unaprijediti u našem međusobnom odnosu. Od onih koje je već spomenuo predsjednik Vlade, dakle od pripreme propisa pa sve do praćenja provedbe cjeloživotnog obrazovanja, obrazovanja službenika, uključivanja studenata u praksu, uključivanja studenata u stručne projekte, provedba nekih znanstvenih i stručnih projekata koji bi trebali poslužiti kao osnova za pripremu propisa, odnosno vladinih politika, do nekih drugih oblika koji su možda još važniji, dakle znanstvene obrade onoga što ćemo u svemu tome raditi.